Kiša je malo pokvarila slavlje, ali nikom nije bilo važno. Svi su bili tu. Mašine, pioniri s maramama, visoki partijski dužnosnici. Da uveličaju proslavu, otvaranja zaobilaznice vrijedne 38 miliona maraka, koja će, kako su ustvrdili graditelji federalnih cesta, omogućiti brz protok vozila i konačno smanjiti gužve na ulazima i izlazima iz Sarajeva. Gužve nije smanjila, ali zato jeste vozačima donijela glavobolje. Kada krenete od Zenice ka Mostaru, sve ide koliko toliko u redu. Ovo je sarajevska zaobilaznica, 38 miliona vrijedan projekat koji je sinoć svečano otvoren. U posljednjih pola sata koliko smo ovdje, cestom koja je trebala smanjiti gužve u Sarajevu, prošlo je tek desetak vozila. No prvi problemi su već pri pokušaju izlaska s ceste. Ja mislim da vam je pravo, pa ova prva desna ovdje, trebali bi na onom mostarskom raskršću. Dobar dan. Gdje možemo za Sarajevo? Za Sarajevo morate na mostarsko raskršće pa na stup. Pa na stup. Drugo, nema povaca. Sav besmisao otvaranja nedovršenog puta vidi se s druge strane, one koja s juga vodi prema glavnom gradu i središtu Bosne i Hercegovine. Prošli ste skretanje za mjesto na kojem bi se trebali po planu uključiti na sarajevsku zaobilaznicu. Međutim, niste uspjeli. Idete dalje prema starom putu koji je od Blažuja vodio ka centru Sarajeva. Nekoliko kilometara nakon mostarskog raskršća shvatate da i dalje nema mjesta na kojem bi se mogli uključiti na sarajevsku zaobilaznicu. Jedino da napravite prometni prekršaj. Ovo možete napraviti isključivo ako ste dobar poznavatelj sarajevskih puteva i prigradskih naselja. Dakle, morate se vratiti nekoliko kilometara unatrag kako bi došli do vlakova na kojem se uključujete na sarajevsku zaobilaznicu. Baloni su brzo ispuhali, ostala je Potemkinova obilaznica. Lažne kulise, lažni pastiri. Put koji vodi nigdje zaboravljen je odmah po otvaranju. Oni koji su ga otvorili svakako će već sutra na koncert u Vijećnicu.